Nakon incidenta na izlazu iz Srbije nagbe bezdan, gdje je u subotu 4. marta učasovao u automobilu kojim je upravljao 40-godišnji državljanin Hrvatske u prtljažniku automobila pronađena radioaktivna glava gromobrana. Kako nezvanično saznaje VBlic, devet policajaca i carinika je završilo u Somborskoj opštoj bolnici Dr. Simonović. Zbog izlaganja radijacije oni su po preporuci stručnjaka instituta za nuklearne nauke Vinča upućeni na lekarski pregled bez obzira na to, obzira na to što subjektivno nisu pokazivali znake takozvanog akutnog radijacionog sindroma. To su potvrdile i diagnostičke metode kojima raspolaže Somborska bolnica, ali zbog nedostatka adekvatne opreme u toj zdravstvenoj ustanovi nije bilo moguće utvrditi da li su i koliko ozračeni. Te su ovi devet službenika MUP i Carina Srbije upućeni u Institut za medicinu rada u Beogradu na pregled. Podsjetimo, zbog ovog incidenta uhapšeni su. 49-godišnji LM36-godišnji DT i 40-godišnji AT državljani Hrvatske zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo unošenja opasnih materija u Srbiju i nedozvoljeno prerađivanje. Odlaganje i skladištenje opasnih materija, kažu za HBLIC u MUP-u, u Institutu za nuklearne nauke v Vinčah, kažu za HBLIC da su pripadnici MUP Srbije registrovali povišenu radioaktivnost, odnosno prisustvo predmeta u čijoj blizini je merena visoka doza zračenja. Dana 5. marta 2023. godine inspektor direktorata za radijacijonu i nuklearnu sigurnost i bezbednost nalaže da se radioaktivni predmet preuzme i bezbedno transportuje i u skladišti, što su i učinila stručna lica instituta. Vinča navodi se u odgovoru. Kako saznaje Blic, uhapšeni su juče saslušani u osnovnom sudu u Somboru gdje im je sudija za prethodni postupak odredio pritvor u trajanju do 30 dana zbog mogućnosti bekstva. Radioaktivna glava gromobrana otkrivena je na graničnom prelazu bezdan u rezervnom točku automobila nemačkih registarskih oznaka, kada je detektor radioaktivnosti alarmirao carinike na prelazu. Prilikom izlazne kontrole automobila nemačkih registarskih oznaka oglasio se alarm detektora radioaktivnosti, zbog čega je hitno sprovedena detaljna kontrola u sve neophodne mere bezbednosti i zaštite. Tada su u prtljažniku u prostoru za rezervni točak pronađeni neprijavljena metalna glava gromobrana. Odmah je obavještena inspekcija za radijacijonu i nuklearnu sigurnost i bezbednost, kao i direktorat za radijaciju i nuklearnu bezbednost, koji su prema važećoj proceduri stupili u kontakt sa Institutom za nuklearne nauke Vinča. Radi i preduzimanja daljih mjera Nadležne službe su preuzele i obezbedile radioaktivne predmete, dok su trojicu putnika, državljane Hrvatske, zajedno sa vozilom preuzeli u dalju nadležnost policija i tužilaštvo. Napominjemo da Carinska služba za otkrivanje